Cijenjeni slušatelji, toplo i srdačno vas pozdravljam. I opet želim da Boži blagoslov bude na vama, da osjetite ruku Isusa Krista na svom ramenu, kao što su toliki bolesti u njegovo vrijeme i, i, potrebni osjetili njegov pogled, njegovu ruku, njegovu ljubav. I htio bi da svi vi, od malih koji slušate pa sve do starih, da svi osjetite večeras da Bog sigurno postoji i da naše živote vodi. Zamislite samo da Boga nema. Znate šta to znači? I zamislite da ste ateista. Da li ste svjesni šta to znači? Ako Boga nema, onda mi ne znamo odakle zemlja i ne znamo kako je moguće da toliko komplicirani biološki, i fizikalni i drugi zakoni mogu funkcionirati i onda ništa ne znamo kako je nastao svemir zašto je nastao svemir ali ako boga nema prijatelje onda mi nemamo kamo poći onda smrt nije odlazak nikamo ali onda ni naša djeca ne dolaze od nikuda ako boga nema Znate što to znači? Onda vam čovjek koji je ateist, ideološki mislim ateist, ne čovjek koji možda nije mogao doći do Boga, nije imao prilike rođen u takvoj obitelji, ali čovjek koji je svjesno odbija Boga, dakle. Taj čovjek je zapravo sposoban zla raditi. On zna da mu se nema tko osvetiti, on zna da neće pred nikim odgovarati, on može ubijati milijune ljudi. Sjetimo se samo koliki su užasni nastali od Francuske revolucije pa sve do danas. I sjetimo se samo kako kod nas još uvijek socijalistički političari žele napraviti pakao od politike. Sjetimo se samo šta je gilotina radila u Francuskoj. Sjetimo se samo šta je nacizam napravio u Njemačkoj i po cijeloj Europi. Sjetimo se samo šta je komunizam, marksizam, napravio u europi aziji u svijetu kod nas koliki milijuni ljudi su ubijeni odvedeni obespravljeni i sjetimo se samo kako i, i političari koji stvarno ne, ne, nevjeru, ne žele vjerovati u boga kako jedino misle da mogu zlim takozvanom revolucijom, to znači ubijanjem drugih. A ubijat se može i jezikom, može medijima, novinarstvom, politikom, ne samo oružjem. A ja mislim da se na taj način može i smije ubijati čovjeka, da će na taj način nešto uspjeti. Čovjek koji ne vjere, ne vjeruje da postoji Bog. Čovjek koji misli da Boga nema. Taj čovjek nema budućnosti, ali on nema ni prošlosti. On ne zna ni što radi tu, ni tko je tu. I on nema kome odgovarati za svoja dijela. On može činiti što hoće. On će sam sebe napraviti Bogom. I kolike smo takve bogove imali u povijesti. Ali pokušajte samo razmišljati, poštovani slušatelji, Zamislite samo, ako Boga nema, onda svi oni koji su doživjeli tešku nepravdu, nikad neće pravdu dobiti natrag. Onda oni kojima su oduzeli kuću, stan, onda oni kojima su djecu ubili, kojima su roditelje ubili, onda onima dakle koji su hendikepirani, bolesni, cijeli život, onda onima koji su bez ruke i bez noge i koji su užasnim mukama, na psihijatrijama i drugdje, nikad neće naći zdravlje. Nikad neće naći život, nikad neće naći mir, nikada pravdu. Da znate, poštovani slušatelji, kako je zapravo pitanje Boga strahovito, strahovito dramatično pitanje? To je pitanje biti i ne biti. Jer ako Boga nema, onda nema ni tebe ni mene. Onda se mi umišljamo da postojimo, a nas nema. Jer znamo da prije nas nismo mi bili. Prije nego sam začet, nigdje me nije bilo. Odakle sam došao? Tko me poslao u svijet? Čiji je to svijet u koji sam ja došao? Koji mi to svijet istražujemo? Koji te zakoni to stavio u svijet? I tko to dopušta toliko patnja, toliko muka, toliko ratova, toliko progonstava, toliko krvoproliča, toliko masakriranja ljudi? toliko terorizama, užasa. Ljudi koji misle da smiju ubijati tuđe živote. Samo Bog je mogao to dopustiti, ali samo zato da pokaže svoju ruku pravednu. Da, ako Boga nema, onda zapravo sve je užasno. Onda svi ljudi zapravo užasno samo trpe i nemaju nade. I ne mogu ništa ispraviti. I ne mogu nikavo poći. I ne znaju zašto su tu. Bog je jedini smisao našega života. I zato što Boga ima prijatelji dragi, zato znamo odakle smo došli na svijet. I zato znamo da jedna ruka divna, nježna, topla me je poslala u svijet. Ruka nježnija od ruke majke i oca, od djeda i bake neka topla ruka ima neki divan plan sa mnom projekt sa mnom i hoće da ja budem sretan neizmjerno onda znam da neka divna ruka prije nego sam došao na svijet učinila ovaj svijet i ovu zemlju prepunu cvijeća mirisa ljepote zraka onda taj ko je mene stvarao dakle stvorio je najprije zrak tu u svijetu a onda meni pluća da mogu disati taj zrak Stvorio je vodu tu u svijetu Izvore voda A onda meni stvorio potrebu za vodom Da bez vode ne mogu živjeti Onda onaj dakle koji me je stvorio Stvorio je meni želudac Ali je stvorio i hranu za ta želudac u ovoj prirodi Ja i priroda smo jedno Zato što smo ja i Bog jedno Zato što je Bog u svakom detalju prirode Nema gdje ga nema u tom je ljepota života. I zamislite, zato što Bog postoji, svaki čovjek koji najmanje pati, doživjet će veliku slavu i doživjet će neizmjernu nagradu. Ne bojte se, prijatelji. Vi koji trpite, patite, koji ste hendikepirani i bolesni, oda znate što vas čeka, velika stvar. Izdržimo još malo, bit će dobro. Svi dakle koji ste obespravljeni, svi oni koji su za domovinu padali u borbi protiv Turaka i drugih neprijatelja, Avara i tako dalje. I će oni doći na svoje i imat će svoju domovinu u nebu vječnu. I imat će svoj dom i kuću i obitelj. Sve će imati u obilju. U sigurnosti i u miru. A da kako je dobro što Bog postoji. I kako je užasno ako Boga nema. Ako Boga nema onda smo u rukama zločinaca. Onda zemlju imaju oni koji će ju rastvoriti i uništiti i otrovati. Onda ovdje na zemlji samo zlo ima pravo, a mi ništa. Onda dobrota nema kamo poći. Bilo bi to užasno. Zato smo sigurni sto posto da Boga ima. Tako je lijepo to Viktor Frankl u svojoj knjizi Bog podsvijesti ili kako na hrvatski prevedeno Bog koga nismo svjesni kako je on to lijepo opisao zapravo kako bog je tu i kad mi njega nismo svjesni on je tu kad smo ga svjesni onda kako živimo drugačije bog je uvijek tu i on djeluje i onda kad ga nismo svjesni i kad majka nije svje, kad dijete nije svjesno majke majka je tu pokraj djeteta i dijete može rasti i biti sigurno da će preživjeti sve. To je ono zapravo, vidite, ta drama vjere u Boga. I zato gospodine nauči nas vjerovati, strahovito traži od nas da se uvijek iznova zadubimo u tu stvarnost. Pa što to znači zapravo? Što to znači vjerovati? Vjerovati znači prvenstveno znati da Bog postoji. Kao što djete zna da postoji majka, djete ne vjeruje, on zna. Pa kad pogledam samo jedan cvijet, ja znam evo Boga. Kad pogledam ptiči let, ja znam evo Boga. Kad pogledam dlan svoje ruke, kažem evo Boga, on mi je to dao. Kad se pogledam u ogledalu, pogledam svoje oči, uši, pogledam svoje lice, znam on mi je to dao. Tu je, tu je. Tu je kako ga ne bih spoznao i kako ne bih znao da je on tu? Ja znam. I baš to kad znaš, onda je vjera upravo povjerenje u njega. Zamislite, ako Boga nema, zašto bi ja onda činio dobro? Ako Boga nema, zašto bi se ja žrtovao za nekoga? Ako Boga nema, zašto bi ja dao nekome milostinju? Zašto bi ja nekoga liječio? Zašto bi ja nekome treba govoriti dobru riječ? Zašto bi ja trebao karitativno djelovati? Ako Boga nema, onda nema ni dobra. Onda nema ni istine. Onda nema ni ljepote. Onda ljubavi nema. Ali nasreću, poštovani dragi prijatelji, Bog postoji. I kako kaže Andrej Frosar, ja sam ga susreo. Bog postoji, ja sam ga susreo. I vjerujem, svaki od vas ga je susreo i svaki od vas zato zna, Bog je tu i ne može ne biti. Ono što je za nas kršćane, što je za nas osobito neizmjeno važno, poštovani slušatelji, a to je da Bog nije nekakva nepoznanica u svemiru, nego da je Bog povijesna osoba, da je Bog čovjek. Ljudi se vole praviti Bogom i onda oni i druge ljude a Bog voli postati čovjekom da spasi ljude. To ga budemo svijesti. Bog je postao čovjekom u Isusu iz Nazareta i došao k nama. I to je radosna vijest. Znate kako je neizmjerno važno govoriti hendikepiranima, bolestima, starima. Neizmjerno važno govoriti prognanicima, onima u zatoru ljudima koji su, koji su obespravljeni, muče se, kojima je ovrha uništila i stan, i kuću, i život, kojima je politika tako načinila zlo i zločin. Ljudi koji toliko rade za kruh svagdašnji, rade u velikim tvrtkama i poduzećima, a njihov poslodavac im ne da zasluženu plaću. te koliko nepravde, to unabuvapujući grijeh, Sadašnji papa tako to kaže, ne dati plaću radniku ili zakidati ga na plaći, to je najveći zločin. To je zločin. A kako je dobro, dobro što postoji Bog, ona se ne bojimo činiti dobro, živjeti dobro, govoriti dobro. I onda uživamo da možemo jedni drugima činiti dobro jer znamo Bog gleda svaki puta i uživa kad mi činimo dobro. Kako je dobro kad nekoga pogledaš toplim očima, kako je dobro kad neko ko te povrijeduje, koji je možda zao, a ti ga sa praštajućim pogledom pogledaš i on se mijenja. Kako je dobro kad si nekog povrijedio, pa ti oholost ne da da moriš za oproštenje, a ti unatoč toga dođeš, kažeš, jako mi je žao, oprosti mi. Koliko ljepote je samo zato što postoji Bog. I zato što postoji Bog, mi znamo da uvijek možemo ozdraviti od najtežih bolesti. Mi znamo da onda smrt nije kraj, nego početak pravog života. Mi znamo da onda sve svoje projekte u životu možemo ostvariti, jer On je s nama. I onda znamo kad činimo dobro, znamo da će nam biti dobro. Protiv Boga nitko ne može. On je svega gospodar i pobjednik nad svime. Zato je tako dobro biti s Bogom. Ali zato je neizmjerno važno, poštovani slušatelji, ljudima objaviti Boga ljudima donijeti njegov lik, ljudima govoriti o Bogu, ljudima zaista svojim vlastitim životom i ponašanjem pokazati evo Boga. Mi dajemo jedni drugima milostinju i naš karitas u tome dobro radi. Ali to je tek pola karitasa, to je tek za tijelo. Naš karitas kršćanski katolički mora biti za dušu prvenstveno, onda za tijelo. Najprije čovjeka siromaha naučiti da radi, da zaradi, da misli a onda mu tek dati i materijalno kad se, dok on ne odraste. Pogotovo ako ne može, ne može sebi zarađivati kruh. Tijelo i dušu mu hraniti i tijelo i dušu liječiti, tijelo i dušu pomagati. Kako se isplati dakle biti dobar zato što postoji Bog? I onda kad znamo da je Bog apsolutna dobrota, apsolutna istina. Onda znamo da kad govorimo istinu, mi smo vječni i neuništivi. I onda kad smo dobri prema sebi i prema drugi, onda znamo nitko nas uništiti ne može. Dobrota je vječna i neuništiva. I kad ljubimo druge, a to znači želimo im dobro, onda znamo da smo vječni. A to je kako rekao, oh, kako treba ljudima govoriti o Bogu. Ne držati vjeronauk, to je nešto drugo jer vjeronauk ljude uči ono što je bog objavio da učimo te istine i da ih znamo to, to čovjeka ne mijenja govoriti o bogu ne znači teologizirati i proučavati teologi. teologija je znanost koja proučava svaku riječ svetog pisma koju je bog rekao proučava našu religioznost proučava naš odnos prema stvoritelju ali ne ostvaruje taj odnos prema stvoritelju ne činite boljim ne mijenjate teologija vjera te mijenja, molitva te mijenja. Ako počneš razmišljati tko je Bog za mene, to te mijenja. I ako mu samo rekneš, o Bože, tu si, i samo ostaneš u toj tišini i miru prema njemu, tada, tada zapravo te to mijenja, tad postaješ novi čovjek. Evo, odmah na početku ove emisije, poštovani slušatelji, Strahovito je važno uvijek iznova govorimo o tome. Bog postoji, prijatelji dragi. I počnemo žaliti one koji za to ne znaju. Počnemo temeljito žaliti one koji odbijaju Boga. Počnemo žaliti one koji zločine jer oni su daleko odna od Boga. Oni sebe udalju od Boga, oni odbijaju Boga. Grijeh i zlo od tebe tjera Boga, odnosno tebe tjera od Boga, tebe uništava, onesposobljava sposobljava da budeš Bogom. O kako je potrebno ljubiti čovjeka, kako je potrebno imati sučuti prema čovjeku, kako je strahovito potrebno imati razumijevanja prema čovjeku, ali najviše prema ateistima, prema ljudima koji ne znaju za Boga, prema ljudima koji odbijaju Boga, prema ljudima koji su činili zločine i ne znaju se pokajati, prema ljudima koji su povrijeđeni i ne znaju oprostiti, o kako je potrebno imati sučuti, razumijevanja, dobrote, nježnosti, pomoći ljudima zapravo samo jedno potrebno. Ljudima donijeti radosnu vijest, Bog postoji i bit će dobro.